To ne mogu komentirati. To ni u kom slučaju ne komentiram. Ni istrage, ni nepravomoćne presude, to nikad nisam komentirao, pa ni danas. USKOK radi svoj posao i to prepustimo njima. Nije na nama da političari to komentiraju. Vidjeli smo na konferenciji, premijer rekao kako u stvari ranije nije bio upoznat sa mogućim problemima koji bi mogli nastati zbog viškova, međutim, mailovi koji smo danas vidjeli to demantiraju. U stvari, 4 puta je predsjednik uprave HEP-a pisao i premijeru i ministru i upozoravao na tu problematiku. Što to onda govori? Znači ovako, najprije, ono što vam ja znam, to je, mislim, ja ću vam reći, ja sam potpredsjednik Vlade za gospodarstvo. U petak 30. lipnja smo imali jedan sastanak u Ministarstvu gospodarstva i tada je ministar gospodarstva mene upoznao s time, ja sam to prvi puta tada vidio, da postoji problem kad govorimo o viškovima plina i činjenici da se nešto prodaje po nekim smiješnim, pod navodnicima, cijenama. Tad sam ja rekao ministru gospodarstva da ode, ili naravno predsjedniku Vlade, on je to i učinio i on je, nakon što se predsjednik vratio iz sa Europskog vijeća toga dana, on je otišao kod premijera i premijer je s time upoznao i nakon toga smo mi se naravno sastali, vidjeli zapravo na brzinu što je i išli u izmjenu uredbe i Vlada je prošli tjedan na svojoj sjednici donijela uredbu kojom više nema obveze HEP-u da preuzima taj višak plina i time više nema nikakvih radnji po tom pitanju. Mi smo tu uredbu donijeli u vrijeme kada je plin bio oko 220 eura, to je bio negdje sredina 9. mjeseca prošle godine, na način da nametnemo tu obvezu HEP-u da sav plin od INE preuzme, napuni skladišta i da ga preuzme naravno po povoljnoj cijeni koja nije 227 eura, nego je bila 47 u tom trenutku, da bude zalihe, naravno, i da budemo sigurni u zimi što se tiče cijene i opskrbe plinom. To je bila dobra odluka. Činjenica je da ovo zadnje vrijeme, sada kad je plin pao, jer naravno cijena plina je puno manja, Vlada je reagirala u onom trenutku kada je, smo saznali, vidjeli da je to, da to zapravo više ta uredba nema smisla. Tako da kad govorim, dopisi su iz veljače, 4 dopisi, znači sve ono što se događalo u tom slučaju, čekamo očitovanje regulatornih tijela, to je HERA i HROTE, HEP-a i Ministarstva gospodarstva, nadležnog ministarstva, to mi je rekao predsjednik Vlade i kroz dan, dva ćete znati sve, vidjet ćemo tko je znao, tko nije znao, sve detalje, tako da ja ne bih u ovom trenutku špekulirao o tome što pojedini mediji pišu i govore, ni nikakve mailove. Ja znam da je to mene obavijestio 30. lipnja gospodin Filipović, on je istog dana obavijestio i premijera i čim je premijer obaviješten, mi smo se sastali, promijenili uredbu i donijeli odgovarajuću. Kako objašnjate onda ove mailove? Ja vam ne mogu tumačiti mailove, ja sam razgovarao i s premijerom, s kim? Jeste možda čuli s premijerom? Ja sam premijerom čuo svaki dan, ja sam potpredsjednik Vlade, ja se s njim moram čuti, ali ja vam govorim o ovome što zapravo jest, da smo mi to saznali 30. lipnja i nakon što je ministar gospodarstva upoznao ujutro mene, predsjednik se vratio popodne, mi smo sazvali tada uži tim Vlade, gospodarski tim Vlade, naravno uključujući i kolegu Barbarića iz HEP-a i išlo se u izmjenu te uredbe. I šta je li za Barbarić tad rekao da on upozorio 4 puta ranije na to? Ne, ja to nisam čuo. Nije to rekao tom sastanku? Ne, ja to nisam čuo. Nije vam govorio da je od veljače... Ne, on, ja to nisam čuo i to meni gospodin Barbarić nije rekao. Ili rekao nas nije, znači na sastanku uopće i rekao da je ranije... Ja to nisam čuo, nemojte da ponavljam ko papagaj 5 puta jedno te isto. Kada ste vi ministra Plenkovića obavijestili premijera, je li premijer bio iznenađen ili se činilo od toga da što se... Premijer je sazvao odmah sastanak, mi smo se sastali. Je li se činilo da je iznenađen ili je to bilo premijer? Činio mi se iznenađen i tražio je da se uredbe odmah mijenjaju. Pa kako je to moguće da cijelo vrijeme niko nije znao? Ponavljam, sve okolnosti na tu temu, nakon izvješća HERA-e, HROTE-a, Ministarstva gospodarstva će doći u Vladu i nakon toga će se donijeti i političke i svake druge odluke. A već se odluka donijela, jer Vlada na sjednici prošli četvrtak donijela odluku gdje HEP više nema obveze preuzimati taj plin. Ali već šteta je napravljena. Nemojmo unaprijed govoriti da postoji šteta, budući da je, ponavljam, kad je donijeta uredba, onda je cijena plina bila
227 eura na tržištu, HEP ga je kupovao po 47, znači onda nije bilo štete. U tom cijelom razdoblju je HEP profitirao. On, i ne samo HEP, nego 120 tisuća hrvatskih građana, dozvolite, 120 tisuća, mogu dovršiti, molim vas, HEP, uključujući HEP, i 120 tisuća hrvatskih građana su plaćali plin po jeftinoj cijeni, plina je bilo i to je bila korist za sve. Vidjet ćemo, ponavljam, nitko ne bježi od odgovornosti, ni političke, ni svake druge, sve ćemo analizirati na vrijeme donijeti političke odluke. Pričajte se još par dana. Ne mogu ja govoriti o ničoj odgovornosti, ja izvješća ni HEP-a, ni HROTE-a, ni HERE, ni Ministarstva gospodarstva koji su adresirani na vladu nisam još vidio. A vjerujete li svojim očima kad čitate ovu Nacionalu i vidite te dopise? Nisam čitao Nacionalu. Postoje četiri opisa u kojem se upozorava na viškove. Kako je moguće da nitko to nije vidio? Mi nemamo demanti HEP-a, ne znamo. Ne mogu govoriti u ime HEP-a. Zašto gospodin Bakarić nije izmišljeno? To vi morate pitati upravo HEP-a i s njima razgovarati o tome. Pa ponašate se kod da su oni iz neke druge države? Nisu iz države, nisu oni iz druge države, ali ja ne mogu govoriti o potezima, dopisima i nešto što je netko u nekom trenutku napisao kad ja o tom nemam saznanja. Hoće li itko snositi političku odgovornost? Ako bude, ako se utvrdi da ona postoji, hoće. Znači, postoje mogućnost da će se ovo... Postoje sve mogućnosti i naravno kao odgovorni ljudi, odgovorna vlada ćemo donijeti prave i političke odluke. Osim ovih mailova koji su objavljeni, jeste li možda upoznati s informacijom da je HEP javio vlade da ima nekog mandata viškova? Ne. Ništa od toga nije jasno što je rekao? Ne. Meni ne. Meni je, rekao sam vam da mi je odnosno ministar gospodarstva to rekao 30. lipnja, ja sam se iznenadio kad sam to vidio i naravno nakon toga je on obavijestio premijera.